Poštovani gledatelji, lijep pozdrav vrijeme za još jednu emisiju iz Vinkovaca uživo. Kao i inače, ponedjeljkom od 16 sati i 10 minuta bavimo se aktivnostima, problemima, projektima i aktualnim temama vezanim za život na području gradova i općina Vukovarsko-Srijemske županije. Danas smo tematski vezani uz grad na Bosutu. Naime, prije nekoliko dana na sjednici gradskog vijeća prihvaćen je prvi rebalans proračuna, a mahom su izmjene i dopune vezane uz projekte Fonda za energetsku učinkovitost i zaštitu oko gdje su gradski odjeli za gospodarstvo i komunalno uređenje grada osigurali određena sredstva. Točnije, više i detaljnije o svemu u sljedećih 45 minuta zato ostanite s nama naš i vaš gost je zamjenik vinkovačkog gradonačelnika gospodin ivan bosančić lijep pozdrav dobrodošli u studio vinkovačke televizije Hvala, dobar dan i vama i naravno vašim gledateljima. Evo prije nego li započnemo razgovor, ja ću samo pozvati naše gledatelje, ako su zainteresirani za bilo kakvo pitanje vezano uz navedenu temu, da se uključe na broj telefona 064 530 200 i da pitaju sve zamjeni gradonačelnika, rado će vam odgovoriti. A sada će odgovoriti nama malo konkretnije o navedenoj temi. Kako sam najavila, u najavi rekla, rebalans proračuna mahom je vezan uz projekte, pa koji su to projekti su, koja su to sredstva i koji projekti iz fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost evo tako je, dobro ste rekli budući da smo išli na rebalans nedavno prije nekoliko dana kako svi projekti kreću nekako u početkom godine mi nismo mogli planirati u samom proračunu koje će nam projekti proći koje, će, koje ćemo dobiti sredstva tako da smo mi planirali jednu zbirnu sumu koja je na kraju na svu sreću nas i građana bila nedostatna, pa smo morali promijeniti rebalans, morali promijeniti naš proračun za ovu godinu i jednostavno ga nadopuniti sa svim projektima koji su prošli. E, projekti su većinom vezani za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, znači gdje direktno nekako idemo prema građanima kroz projekte, ali evo vjerojatno ćemo više ih kasnije analizirati. Znači to su projekti koji se e, mahom bave direktno našim kućanstvima. Evo, prije nego krenemo konkretno pričati o projektima i onome što to konkretno znači za građane, možda da prvo analiziramo stanje u Vinkovcima kada su ove teme u pitanju. Pa evo, bit će mi drago da analiziram budući da stvarno grad Vinkovci su jedan od uh, rijetkih gradova koji je dosta već toga i učinio na, na samoj uh, i zaštiti okoliša i energetskoj učinkovitosti. Međutim, nikada neće biti dovoljno, uvijek moramo težiti na čemu bolje. E, tako da moram istaknuti da mi imamo ne znam, prvo reciklažno dvorište u gradu Vinkovcima gdje naravno pohvaljujem našu tvrtku Nevkoš koja ga je sama isfinancirala i napravila. Tako da je to evo, praktično reciklažno dvorište koje je registrirano pod rednim brojem 001. E, što se tiče same zaštite okoliša, tu e, prvo moram pohvaliti sve građane a onda tvrtke koje se bave s time. Budući da stvarno naši građani su svjesni i moram priznati da vrlo često uh, nas pohvale kako je grad čist, kako je grad uredan. Jednostavno, jedna tvrtka to ne bi mogla učiniti da i sami građani nisu svjesni toga i da stvarno vode računa o svome gradu, uh, tako da im se i zahvaljujemo ovim putem. Ali isto tako i ove tvrtke koje rade, znači za one malo koji nisu savjesni, te tvrtke to odrade i stvarno uvijek u pravilu možemo vidjeti grad čist i uredan. Što se tiče samog okoliša, on je, evo vidjeli smo i kroz Evropsku uniju i kroz same naša ministarstva, uvijek ga ističemo kao jednu jako bitnu činjenicu koju moramo, moramo, jednostavno ne možemo previdjeti, tako da moramo jako puno raditi na tome da imamo čist i zdrav okoliš, budući da je on izuzetno bitan i za razvoj nas kao naše djece i građana, tako i budućnosti grada. Generalno gledajući dakle Vinkovčani jesu ekološki osvješteni. Jesu. To i je, je pokazuju svi ovi naši projekti gdje evo sada i grad kreće sa projektima sufinanciranja, ali prije gdje je i županija radila, gdje se izuzetno veliki broj Vinkovčana i javio na te projekte, gdje oni žele biti ekološki svjesni, žele biti energetski učinkoviti, tako da evo još da je možda malo bolja gospodarska situacija sigurno bi bilo i puno više toga. Važno je reći da ekološka osviještenost nije samo ne bacati primjerice papiriće po gradskim ulicama i tako čuvati okoliš, nego ovo što ste sada naveli sudjelovati u tim projektima i na taj način posjeći tu nekakvu energetsku učinkovitost. Pa što nam se sada nudi, odnosno što građani mogu potražiti, komu se obratiti, evo što je sada aktualno? Evo, kroz naše odjele, znači što se tiče energetske učinkovitosti, mi ćemo sufinancirati ja ću malo to pojednostaviti da, da možda ne govorim nekim riječnikom previše stručnim, znači izradu novih fasada, to je stovojnica oko, oko obiteljskih kuća, zatim promjenu na našim otvorima gdje ćemo stolariju sufinancirati isto tako da se radi energetski učinkovita, zatim ugradnja obnovljivih izvora energije u sama kućanstva, a kroz zaštitu okoliša, znači, ići ćemo sa još jednom dodatnom kantom u svako domaćinstvo gdje bi se radilo, znači primarno selektiranje otpada u, na mjestu nastajanja, to jest u samom kućanstvu. Evo kada je riječ o promjeni fasade, izradi nove, zamjeni stolarije, zašto je to važno? Možemo malo podsjetiti na one opće podatke o uštedi energije. Pa budući da smo se mi kao zemlja, a onda naravno i naš grad, odredili da ćemo mi napraviti određene uštede u potrošnje energije. Mi jednostavno radimo na tome planu već duže vremena i željeli bi kroz naša kućanstva, a tako i kroz naše javne objekte u gradu, izraditi puno bolje ovojnice, puno, puno bolju izoliranost samih objekata, jer na taj način kada se sumiraju svi ti podaci, mi dolazimo do vrlo značajnog financijskog, znači financijska količine financije, to je sredstava koja se utroši bez razloga. Znači jednostavno ode u vjetar i mi bismo željeli da taj novac možda bolje iskoristi, da se koristi za neke druge projekte, da građanima jednostavno više ostane u, u samom domaćinstvu za možda neku drugu potrošnju. I to su bili neke, neke naše vodilje u čitavim ovim projektima. Međutim, isto tako, možda i nije sama ušteda ovdje, same energije, jednostavno ušteda i sredstava gdje e, svjedoci smo da u zadnje vrijeme izuzetno su porasle cijene svih energenata, e, gdje se to odražava na naš budžet, gdje prelazi, ne znam, nekakve prosje, e, prosječne režije, prelaze možda polovinu e, nekakvog kućnog budžeta, i, a negdje možda i cijeli, nažalost, to je vrlo, vrlo značajna. Sada, sada jednostavno nekada je to bilo možda zanemarivo, ali danas je to vrlo značajno u svakom domaćinstvu i moramo to učiniti. Koliko god uspijemo uštedjeti, mi ćemo biti zadovoljni. Evo, kada su građani pozvani i što učiniti? Koji su natječaji sada otvoreni? Evo, kroz ovaj tjedan, znači, biti će otvoreni još i ovi natječaji koji se tiču ovojnica, znači za stolariju i fasadu. Obnovljivi izvori energije su već vani pušteni, znači mogu se već građani javljati. E, tako da e, slobodno nek se javi našem odjelu gospodarstva gdje će dobiti sve informacije, naravno internet, e, evo petak naravno i kroz naše medije, i kroz e, Vinkovačku televiziju i kroz e, naše novosti, tako da ćemo i tu isto objaviti. Mislim da će doći do svakog kutka naših građana, a vjerojatno će se i samim prenosom informacije vrlo brzo saznati. Natječaj je dugo otvoren, otvoren je dana tako da će svi imati vremena i saznati i javiti se i pripremiti dokumentaciju koja je potrebna jer malo smo sad... To je za... važno reći kod te dokumentacije, je li uh, proces prijave evo kompliciran i što je, što je ono osnovno što mora zadovoljiti koji su kriteriji? Pa nije, nije jednostavno komplicirano Naravno, uh, treba na određen način izraditi jedan mali elaborat gdje će se opravdati stanje, znači prikazati ono stanje koje je trenutno i koje će se u budućnosti ovaj kroz zamolbu to prikazati što bi se u budućnosti napravilo sa samom tom uštedom zatim naravno ona sva dokumentacija koja je potrebna od prebivališta od same obiteljske kuće do toga da sada smo jednostavno kroz ovo dobili zahtjev od fonda da ćemo morati ići znači kuće moraju biti legalizirane i moraju, moraju imati svu potrebnu dokumentaciju. E, nekada se moglo e, jednostavno ići i sa manje dokumentacije u ove natječaje, međutim sad kako smo ušli ovaj proces legalizacije, jednostavno mora biti završena legalizacija. Zato smo mi dali 60 dana tako da ljudi koji možda nisu još sve odradili da malo požure sa, sa određivanjem tog dijela legalizacije i samih dokumentacija. Koja je vrijednost projekta, odnosno što to konkretno znači za građane s kojim dijelom oni sudjeluju udjeluju, a gdje dobivaju potpor? Pa ovako, mi znači, idemo sa e, sredstvima koja će biti, ne znam, kod, kod e, samo, samo izrade obnovljivih izvora energije, to će biti negdje isto koji prije 50% sredstava. E, zatim, isto tako kod, e, znači, kod izrade ovojnice, tu postoje određeni limiti, to će vidjeti, uh, vidjeti, sami građani gdje kada se bude izračunavala znači iznos koji bude, znači negdje 37 tisuća, 37,5 tisuća može biti za ovojnicu. Međutim, uh, ljudi misle da možda to nekad neće biti dovoljno, hoće biti dovoljno slobodno, nek' oni uh, izračunaju i vidjet će da, da je to sasvim dovoljno. To je ipak dosta značajno, 37,5 tisuća kuna je dosta značajno. Tako isto kod obnovljivih izvora energije, to može biti do 15.000 kuna. Znači, polovinu, polovinu sredstava od samog snosi fond i grad Vinkovci, dok polovinu snosi sam građan. Evo, sad će njih sigurno zanimati, one barem koji nisu upućeni, što je to konkretno? Znači, oni sve ulože pa im se to vraća ili već u startu dobivaju sredstva za taj dio koji će dobiti? Ne, naravno, ne, ne, ne bude na u startu. Znači, to ide sve dogovorno sa izvođačem radova, gdje mi onda isplaćujemo taj dio sredstava izvođaču radova. Međutim, uvijek će naše naše ekipe iz odjela e, izaći na teren te e, pogledati stanje e, u pravilu i prije i poslije samog izvedenog stanja, tako da se mora dobiti određeni dokument da je to ipak izvedeno po onome kako je i prijavljeno. Kada ste već spomenuli izvođače radova, pretpostavljam da su onda i određeni u pitanju ili kako to je? Ne, to građani biraju sami. Uh -huh. Znači mi jednostavno nismo tu htjeli nikoga favorizirati, znači građani sami biraju. E, nama je kroz ove projekte isto tako i bitno da naši, naši gospodarski e, subjekti sa, sa našeg prostora da se natječu i da što više rade toga posla budući da je to ipak značajno. Ne znam, kroz ove projekte 6-7 milijuna kuna će se ipak posla u gradu odraditi. To je za naše obrtnike jako puno posla, pogotovo u ova vremena kada je posla jako malo. Znači možemo reći više struka koriste. Pa evo, nadamo se da će tako biti, da se novac nekako multiplicira kroz ove projekte. E, gospodine Bosančić, imate iskustva već s ovakvim projektima. Bili ste direktor Eko sustava, slični projekti su se provodili i na razine županije. Kakav je odaziv građana i kakva je zainteresiranost? Pa u startu bude izuzetno velik odaziv. Međutim, onda građani vide da neki jednostavno nemaju mogućnosti ni za onu, onu polovinu koju moraju odraditi onda neki vide da možda neće ostvariti onu uštedu koju su zamislili. Međutim, toliko veliki bude odaziv da uvijek se sredstva iskoriste. Tako smo mi procijenili, ne znam, za ovu godinu, za praktično ovih šest mjeseci, da ovih negdje 2,5 milijuna kuna koje će se kroz ovaj, ovaj projekt uh, uh, plasirati prema građanima, da će biti dostatna. Budući da, uh, kažem, uvijek mi iz nekih različitih uh, nekakvih svojih razloga nekada nešto možemo a nekada nešto ne možemo tako da građani uh, oni sami, sami procjenjuju u startu svi misle da je to onako na, na, što kažemo na prvu da će moći svi međutim privlačno nije izgleda. privlačno da onda nekako oni to kroz ali mi damo dosta i dug period da se to i odradi tako da uvijek u pravilu građani budu zadovoljni jer evo kroz ekosustav sustav smo sve koje radili smo tri poziva uvijek smo sav novac plasirali koji smo dobili nikad nikada nije bilo, ovaj, ali nije ni nedostajalo. Tako da uvijek je to nekako bila mjera koja je bila dovoljna. Evo, sada zapravo pričamo o, o aktualnom i onome što slijedi, onome što treba učiniti, ali evo, što je do sada učinjeno, možda kroz već spomenuti ekosustav i te projekte, odnosno, evo, mi se sad baziramo na obiteljskim no. kućama na što se odnose ovi projekti, no općenito stanje, evo, i u zgradama imamo primjer osnovnih škola, evo, vi ćete više reći. Pa mi smo dosta toga učinili, evo, kroz sve projekte koji se tiču energetske učinkovitosti gdje smo se sada u, u, pogotovo u gradu vinkovcima bazirali u zadnjih godinu dana smo radili na energetskim certifikatima u našim objektima jer bez energetskih certifikata jednostavno nije moguće te objekte prijaviti na bilo kakve natječaje tako da smo mi ostvarili prvo smo išli prijavljivati da dobijemo sredstva za energetske certifikate tako da u ovom trenutku smo radili sve naše poslovne prostore koji su u vlasništvu grada, sve naše škole, sad ćemo ići vrlo brzo i jedan dio i vrtića i tako, našu gradsku upravu, znači sve objekte koji su u vlasništvu grada da jednostavno napravimo energetske certifikate kako bismo mogli onda na druge projekte prijavljivati i tražiti sredstva da ih obnavljamo, da ih radimo, da ih jednostavno prilagodimo nekom budućem vremenu. Jer vidimo da kroz taj način možemo pomoći i našem gospodarstvu gdje ne znam, u budućnosti, ako mi na nekakvom lokalu u kojem je sada naš nekakav obrtnik, promijenimo izlog njemu, napravimo ljepši, energetski učinkoviti, sigurno će to biti doprinos i samom njemu i njegovom poslu. Kada se uspoređujemo možda ovaj dio naš grad i ovaj dio Hrvatske s ostatkom, gdje tu stoj, kako stojimo, jesmo li u zaostatku ili? Pa ja bih rekao da su oni malo u zaostatku, budući da ja, mi smo krenuli kroz Županiju i kroz eh, gradovi u našoj Županiji, sa ovim projektima smo krenuli prvi. Praktički fond je kopirao naš model koji je bio kroz sustav i kroz županiju, tako da evo danas ga imamo u cijeloj zemlji, praktički onaj model koji je kod nas napravljen. Što je kod nas krenulo 2011. neki tek rade sada 2014. Tako da mislim da, da smo ipak tu malo ispred, ispred svih ostalih. Evo, govorili smo o fasadama, o stolarijama. Možda sad još malo da detaljnije kažemo nešto o obnovljivim izvorima energije. Ljude uvijek zanima onaj praktični dio. Osim ovoga, reći ćete što se nudi konkretno u ovim projektima, ali što to podrazumijeva i što to znači, što bi oni trebali učiniti, što bi u konačnici trebali dobiti. Pa, obnovljivi izvori energije kao pripomoć možda u, u, u ovim projektima kao pripomoć možda nekakvim sustavima koji su sada trenutno ugrađeni u obiteljske kuće e, mogu doprinijeti izuzetnoj uštedi u pravilu je to plin u, u, kod nas u kućama budući da smo mi dosta plinificirani e, gdje ljudi mogu napraviti i od onih najjednostavnijih stvari da jednostavno solar, solarnom energijom da si pripremaju toplu potrošnu toplu vodu do toga da koriste pelete koji peleti koji su naš proizvod i pa koji se proizvode na našem području pa i u samome gradu. Jednostavno, da se nekako koriste i neki drugi energenti, a ovdje nije samo bitna i zaštita okoliša. Zaštita okoliša je naravno bitna i, i, i ono što, što nas vodi u ovim projektima, ali isto tako bitno možda da se energent koji je s našeg područja, da se više koristi, da će on doprinijeti gospodarskom razvoju ovoga našeg kraja. E, tako da i taj pelet i sječka jednostavno se proizvode tu na rubu grada e, tako da mislimo da je to možda ipak nekakva veća korist za naš grad od same one zaštite okoliša, a i naravno građanima budući da su uvijek obnovljivi izvori energije uvijek nekako prate sa jednom u odnosu i uštedom ali i onim financijskim dijelom gdje je uvijek nekakvih i do 20 posto jeftinije od samog plina Evo, taj financijski dio najčešće zapravo i je misao vodilja kada se ljudi odlučuju na nekakve promjene, međutim, onda dođu do zaključka da to baš i nije tako jeftino prilagoditi se, odnosno promijeniti. Pa vidite, zato smo mi i dali ovako veliku, veliku mogućnost sufinanciranja. Jeste da nekada naši sustavi u našim kućama jednostavno nisu tako jednostavni za prilagoditi možda obnovljivim izvorima energije. Međutim, ti sustavi obično, ne znam, sada ne ulazim ja u, u baš previše u, u taj dio, e, jednostavno moraju se, moraju se ovaj, u budućnosti će se sigurno morati prilagoditi. Tako da, možda kroz ovu subvenciju da oni iskoriste u jednu stranu što će dobiti sami novi, novi nekakav a, energent da koriste, a i drugu da svoj nekako sustav obnove i prilagode ga možda budućem vremenu kada je energija stvarno više... I, I sad trenutno nije jeftina, ali vjerujem da je u budućnosti neće biti sigurno jeftinija. Jeste li imali iskustva, evo već s nekim koji je to napravio i došao, možda s vama podijelio i radosna iskustva, gdje je rekao, zapravo sam napravio pravi postupak? Pa jesmo, jesmo. Imali smo stvarno dobrih iskustava, gdje e, ljudi su čak uspjeli i do 30% uštedjeti, recimo kroz kombinaciju e, korištenja. E, međutim, dosta je to i individualno, e, budući da naravno kućanstva koja broje više više, građan, više više osoba puno više mogu uštedjeti pogotovo recimo kroz ovaj dio potrošne tople vode gdje naravno ako je veći broj osoba ako su to osobe koje intenzivnije koriste tu potrošnu toplu vodu puno veća je ušteda i puno prije se isplati sami sustav ja ću samo prije nego nastavimo razgovor još jedanput pozvati naše gledatelje ako imaju kakva pitanja uz navedene teme da nam se jave na broj telefona 064 530 200. Evo i vi ste gospodine Bosančić spomenuli krizu, možda bi svega toga više bilo, ljudi bi se radije i više odlučivali da nije kriza. Odrazilo se to, predpostavljam. Pa je, budući da naravno građani, stalno kontaktu sam sa građanima i sve teže... Ja ne normalne nekakve potrebe pokriti kroz, određe, kroz primanja. Tako da ovaj dio koji bi trebali ljudi investirati, gdje bi trebali nekakav izviška, izviška svojih prihoda ovaj, isfinancirati ovakve neke projekte, sve teže to mogu. E, tako da treba i taj dio razumjeti. Iz tog razloga smo išli dosta, dosta oprezno, e, budući da e, jednostavno kažem i nekada i građani koji možda bi mogli jednostavno se boje, budući da ne znaju kažem što, što donosi sutra. Na taj, ali ja ih opet moramo hrabriti jer kažem, jednostavno kroz ovaj dio pomažu i sebi i svom kućnom budžetu možda u budućnosti. Tako da treba gledati možda taj dio uloženog i dobivenog, ali kažem ne, teško, je ljude, teško je ljude jednostavno ne govoriti na nešto novo, na investiranje, na ulaganje, a ako on u ovom trenutku ne zna kakav je njegov status u poslu, kakva su njegova primanja, tako da na taj način uvijek moramo biti oprezni u svim ovim projektima. Zato idemo nekako skromno i koliko je u ovom trenutku ipak moguće odraditi. A ljudi su, koliko sam imala ja prilike, evo, kroz naš posao čuti, dosta suzražani jer uvijek misle neće, neće uspjeti povući ta sredstva, neće uspjeti ostvariti. Zapravo, što, što bi moglo nekoga spriječiti da ne dobije? Znači, rekli smo, osnovni nekakav uvjet je legalizacija. Da kada govorimo o energetskoj učinkovitosti i što onda se dalje može recimo ispriječiti na putu da čovjek ne može ostvariti pa u pravilu ništa se ne bi moglo budući Evo, da to je baš poruka koju želimo odaslati baš to jer sve će naši djelatnici pregledati svu dokumentaciju prije prije same prijave znači kada se oni prijave prije, prije dobivanja samog, samih sredstava a onda je na građaninu samo da ispuni ono što je naveo da će napraviti znači u pravilu sve na njemu. Ako su oni naveli da će na, toj, na tom objektu staviti 10 cm stiropora i da će se jednostavno to izvesti u skladu sa nekakvim građevinskim pravilima, znači samo je to dovoljno. Ako oni to odrade, sredstvo će biti isplaćena i neće biti nikakvih problema. Tako da je bitno samo poštivati te norme koje sami građani navode. A kažem, dokumentacija će biti pregledana prije, tako da Jednostavno neće biti problem. Međutim, može se i odustati. Jednostavno ljudima se promjene okolnosti u, u budućem vremenu i ako vide da, da ne ide, jednostavno dost, dovoljno je doći kod nas napisati jedan zahtjev o odustajanju od samog projekta iz nekakvih opravdanih razloga i to je dovoljno. Evo, nema straha odakle, ako se prijave pa se ispostavi da ne mogu, da će morati nešto. Ne, pa naravno, pa ne možemo. Ništa nije na Da, nema na silu ništa, tako da jednostavno moramo... Ovaj, tu ćemo uvijek izaći u susret koliko je god moguće. E, koliko smo rekli da je na raspolaganje novca ovim projektom? Pa tu su projekti, znači nekakvih milijun i dva milijuna kuna će biti, milijun kuna će biti za e, same objekte obnovljivih e, izvora energije i bit će za ovojnice neko milijun i dvjesto pedeset tisuća kuna e, međutim mi smo se na taj način prijavili da to je samo za ovu godinu za ovih šest mjeseci Uh, mi ćemo gledati da odmah iza nove godine idemo sa novim pozivom i da nova sredstva osiguramo. Uh, jer, uh, kažem, nismo smjeli ni previše sredstava uh, zauzeti kod fonda i prijaviti, a da onda ne ispunimo. Iz Is tog razloga smo išli sa brojkom koja će, vjerujemo, biti dostatna do nove godine. Ali, kažem, i oni koji možda u ovom trenutku nisu spremni, uh, mi smo, kažem, gotovo sigurni da ćemo i u sljedećoj godini raditi ove projekte mislim sve ovisi naravno od fonda koji, koji sudjeluje s nama jed, ali budući da su sve najave da će oni nastaviti dalje s tim e, nastavit ćemo i mi tako da neće biti problem jer zapravo cilj je u, u budućnosti da vinkovci budu zeleni grad kako ste i vi rekli prilikom obilježavanja dana planeta zemlje e, jesmo ali ćemo i još i više biti jel tako pa tako je budući da smo mi i zdravi grad e, budući naš sajam zdravlja i pokušavamo se predstaviti kao i, i zdravi grad i mislim da to i jesmo. E, na taj način i zeleni grad e, gdje jednostavno to je, to je naša budućnost. Znači mi svi moramo voditi računa da živimo u okruženju koje je zdravo, koje je pogodno za razvijanje i za rad, e, ali to je kroz sve ove projekte to ćemo i, i praktično i napraviti. E, još uvijek ostaje onaj veliki dio ne znam, prometa gdje moramo još dosta toga učiniti. Međutim, mi na tome radimo i radimo ovaj, dosta, smo napravili sada i studija, kasnije ćemo vjerojatno razgovarati i o tim studijama gdje smo se jednostavno morali dokumentacijski pripremiti da možemo određene stvari odraditi. Sad smo koristili ovu godinu da se tu pripremimo i sada krećemo na prijavljivanje sve dalje na ministarstvima i fondovima kada otvore pozive da mi budemo spremni da možemo gotove projekte. Ali sve što se radi na neki način je dio preuzetih obveza kako u Vinkovcima tako i drugdje postoje određeni uvjeti koji se moraju ispuniti do 2020. Pa tako je da budući da jednostavno Republika Hrvatska je sada dio europske unije i mi moramo živjeti u skladu sa tom zajednicom kojom smo pristupili. Cijela europska unija je uzela za sebi za zadatak da do 2020. jednostavno ispuni nekakve ciljeve i da smanji određen dio potrošnje energenata, smanji proizvodnju CO2, e, tako i mi moramo biti nekakav mali kotačić u čitavoj toj priči. E, Vinkovci taj dio za sada dobro odrađuju, nadamo se u budućnosti još, još i više, ali evo vidite da jednostavno i ne može se više čovjek ni razvijati ako ne vodi o tome računa. Danas i energenti su postali prevelika stavka u bilo kakvom poslu, Ovaj, tako da jednostavno moramo, moramo voditi računa o utrošku energije, o stvaranju oko nas do, na ovaj način da kažem otpada jer jednostavno treba platiti da ga se izbrine. Uh, u budućnosti će to vjerojatno postati i nekakav uh, značajniji trošak za sve one koji budu nemarni, koji ne žele uh, uh, baviti se ekologijom, uh, tako vjerojatno i grad Vinkovce, jer vidite da jednostavno Europa nameće i penale određene ako se ne, ne bavimo time. Tako da mi pokušamo biti u tim normama da nas ne bi takve stvari u budućnosti zadesile. Evo, grad uglavnom, ovaj naš ili bilo koje drugi jedinice lokalne samouprave čine svoje, no kako utjecati na pojedince? Već smo nešto na početku govorili, Vinkovčani jesu ekološki osješteni, no znamo da to, to, to možemo gledati generalno, no još uvijek ima pojedinaca koji iz ovih ili onih razloga ne reagiraju na sve ovo što vi sada govorite ili ne znam, možda će se mlađa kućanstva lakše prilagoditi nego starija, pa prije svega izazvano i financijskim razlozima. Pa hoće, vidite, mi moramo prvo odgajati svoju djecu. Znači, najlakše je od vrtića krenuti od, od samog početka razvoja, e, gdje odgajamo djecu u tom duhu ekološkom, onda kasnije nije problem. Međutim, mi kao gradska uprava planiramo i raditi nekakve eko, e, e, ekološke, edukativne e, programe gdje i one malo starije želimo promijeniti, koji se još nisu promijenili, e, da bi jednostavno shvatili da mi moramo početi sa selekcijom otpada, moramo, jer jednostavno vi u otpadu, našem otpadu, ono popularno zvanom smeće, danas je to sirovina. Više smeće nije smeće, nego je sirovina. Danas oporabom otpada se iskoristi 60-70% samog tog otpada gdje se stvara nekakav novi proizvod. Jednostavno mi bacamo, ono na čemu bi možda mogli zaraditi. Vidjeli smo na primjeru plastične ambalaže kako je lako motivirati građane. Evo, dobro ste rekli da ovo je izvaredan primjer gdje je jednostavno, nažalost, zbog takve teške situacije i krize, neki su praktični našli tu sebe i stvorili određen dio posla i uspjeli zaraditi nekakvu kunu u toj čitavoj priči. A to je na onima nemarnima koji su bacili taj otpad i nisu ga željeli vratiti na za to predviđeno mjesto e, tako i sav drugi otpad tako i sa papirom tako i sa staklom tako, sve ono što kod nas završi u jednoj kanti to bi jednostavno trebalo odvojiti i pripremiti gdje će se to kasnije reciklirati i iskoristiti za nekakav novi proizvod nekakvu novu vrijednost neće završiti negdje zakopano u zemlji i stvarati još i ekološke probleme nego će stvoriti nekome radno mjesto nekome zaraditi plaću Evo, na tom tragu se i djeluje, pa to je i jedan od spomenutih projekata razvrstavanja otpada, odnosno građani će sada u skoroj budućnosti dobiti još jednu kantu. U stambenim naseljima bit će to zeleni otoci, malo više da nam to pojasnite. I onaj praktični dio što će njih najviše zanimati, da. kako će to funkcionirati? Pa budući da, evo, mi smo krenuli sa tim projektom, A, pokazala se prilika da, ukazala se prilika da možemo jednostavno povući sredstva i a, taj čitav projekt odraditi da to građane ne košta što je isto jako bitno znači da građani nemaju onaj prvi odbor dio znači da oni moraju platiti ovaj nešto da, što će se učiniti tako da smo ovaj dobili praktički sredstva neke milijun i osamsto tisuća kuna ukupan je projekt gdje a, će se ne, određeni dio kanta a, dodatnih nabaviti za naša kućanstva i kako bi mogli znači, u samom kućanstvu odvajati znači već u, u, u ovoj prvoj, prvom dijelu znači gdje će se odvajati papir staklo i već ćemo vidjeti što i na koji način gdje ćemo još jednu dodatnu vrećicu sve to za plastiku staviti na samu tu kantu s jednim nosačem sve će to biti onako lijepo ne trebaju se e, ljudi bojati da će im to naružiti dvorišta da iz tog razloga nismo ni htjeli ići na puno više jer inače u, u zapadnim zemljama ima do četiri do četiri kante, znamo da bi to bio velik problem i zadržati u dvorištu i da je. Tako da ćemo mi gledati da to bude lijepo, da opet bude praktično, a opet da ispunemo onu priču koja je potrebna da bismo ostvarili ove ciljeve koje smo si zacrtali. He, mi ćemo krenuti s jednom edu, edukativnom i akcijom, ali sa podjelom kanta, znači čim prođe javna nabava, čim dobijemo određeni dio kanta, već u, u startu mi ćemo početi dijeliti. Ali to je tu negdje, kad govorimo pa o razlogu? Znači, teško je predvidjeti, ali mi bi preko ljeta da se odradi taj dio javne nabave i da, da jednostavno kante uh, stignu, stignu u grad, da jednostavno onda možemo početi dijeliti. To bi moglo biti tamo negdje recimo u devetom mjesecu. Možda je to izgodno vrijeme kada kreće školska godina, kada jednostavno pa, ljudi... Kao neki, neki novi početak. tako da jednostavno ne idemo s tim u ljeto kada su ljudi malo ipak i umrtljeni i jednostavno možda malo godišnji odmori. Tako da u devetom mjestu bi možda bilo i logično započeti s takim projektom. Kako će to funkcionirati u stambenim naseljima? Stambene naselje za sada su to zeleni otoci. Mi ćemo vidjeti, mi razmatramo jedan, jedan model kako ići možda ulaz po ulaz ili već što, što izvesti, a da bude praktično za građane, ali i praktično za naše koncesionara koji skuplja otpad. Jer ne smijemo stvoriti tu neke nove troškove ili da bog neko povećanje e, cijene, tako da to ostane na ovome nivou. E, dosta je problem velik u, u samim zgradama koje nemaju prilagođeno, jednostavno rađene su u nekom drugom vremenu kada se nije o tome možda vodilo previše računa i nemaju predviđene nekakve prostore gdje bi mogli biti uh, same, same te malo veće značajne kante koje bi bile ovaj, za, takve, za takve prostore. Pa evo još na tome još, još razmatramo kako to učiniti, ali učinit ćemo na zadovoljstvo građana i da bude jednostavno i svima i jednostavno i pristupačno, a opet ekološki da, da zadovoljimo one norme koje želimo i još ćemo jednom ponoviti ono što ste vi uvodno rekli kad smo počeli o ovoj temi neće iziskivati nikakve nove troškove dakle, tako je da to je najbitnije i uvijek ćemo voditi računa znači, kroz sve te projekte da gledamo da ako možemo negdje povući sredstva da ih povućemo, da plasiramo prema građanima da ne košta ništa i ako mora košta, da to košta nešto sasvim simbolično ali evo na svu sreću za sad smo uspjeli da, da ne košta ništa kada je riječ evo, o samom središtu grada, sada to možda nužno nije vezano uz ove teme i ove projekte, ali kako je stanje slučajnih prolaznika? Znamo, svi smo skloni voditi računa o svojoj bližoj okolini. Pa dobro, mislim da kada vi održavate nekakav prostor, onda i oni koji, i slučajni prolaznici, i svi ostali, vide da se to održava i onda i oni vode računa o tome. To je jednostavno... Ovaj, kao kad prođete kred tuđeg dvorišta, tako i sa našim parkom. Kada prođete kred tuđeg dvorišta, on je lijepo uređeno, jednostavno nećete sebi dozvoliti da, da bacite nekakav papirić ili nekakav otpada. Tako da je naš park i sve uvijek lijepo čisto, uredno i uvijek se trudimo da, da to tako održavamo, da bi vidjeli i građani, onda i građani na taj način i oni sami vode računa. Tako da, evo koliko god sam često tu i vrtim se oko, oko parka i oko tog centra gdje i radimo, Uh, jednostavno baš se dosta vidi kako, kako ljudi i pokupe papir. I sta, znači baš se ta svijest mijenja i napredujemo valjda iz dana u dan. i Nadam se da ćemo još i više, ali stvarno kod nas je postala i rijetkost vidjeti nekakvu prljavštinu bilo gdje. Mislim da tu su građane moramo pohvaliti i moramo stvarno biti ponosni na njih. Evo na kraju smo emisije, imamo zapravo još nekih otprilike pet minuta. Za one koji su se možda naknadno uključili u emisiju, mi smo sad temu po temu razradili i ja bih htjela da još jedanput ponovimo ono s početka, dakle o kakvim je projektima riječ, koji su sve nabrojati ih reći ono osnovno i pozvati građane da sudjeluju da se, se uključe. Znači projekti obnovljivih izvora energije, projekti energetske učinkovitosti i projekti zaštite okoliša. Krenut ću od kraja, kako sam nabrao, projekti zaštite okoliša, znači dodatna kanta u jednom kućanstvu, selektiranje otpada na mjestu, na mjestu nastanka i naravno građane neće koštati ništa. To planiramo provesti u jesen, znači ni na nama više na, na javnoj nabavi. Zatim projekti obnovljivih izvora energije, nastavljamo dalje sa projektima gdje želimo da građani u svojim kućanstvima ugrade znači nove sustave, da koriste nove energente, to su peleti, to je sunčeva energija. Zatim energetska učinkovitost, znači promjena ovojnice na samim kućanstvima, promjena fasade, promjena stolarije. Evo, pozivam sve da se jave u naše, naš odjel za gospodarstvo, da prate od same web stranice do evo medija, budući da je u narednih 60 dana će se provesti taj natječaj, da se slobodno jave, da iskoriste sredstva, evo, da bude na opće zadovoljstvo i nama i njima. Još jednom ćemo reći kako zapravo sam, sama prijava ne zahtjeva ništa prekomplicirano da građani neće mm. moći... Pa ne, naravno, to su oni dokumenti koje praktično svi posjedujemo. Znači, jedna normalna legalna obiteljska kuća uh, ima sve te dokumente potvrde o prebivalištu vlasničke liste i slično što je zapravo ništa nije, uz ovakve ovaj, Da, baš to ništa nije nešto što je ovaj, u ovom trenutku neostvarivo i da se ne može napraviti. Iz tog razloga, još ću vam, dali smo 60 dana rok, tako ukoliko netko nešto i nema, za 60 dana svakako može pribaviti. Evo, kada smo na kraju emisije, može da čujemo u nekoj daljoj budućnosti što grad po ovim temama i pitanjima planira. Bilo je neka prije par godina govora o nekakvim termoelektranama i slično. Da. Pa vidite kako e, mi planiramo u budućnosti što više raditi na samoj uštedi energije. Tako bi pokušali nešto raditi i na samim e, Lapovcima kroz našu tvrtku GTG gdje jednostavno moramo smanjiti utrošak energije koji je u ovome trenutku. E, tako smo radili jednu studiju sad trenutno se izvodi studija toplinarstva grada vinkovaca gdje će nam ona pokazati na koji način možemo praktično najviše uštedjeti i onda ćemo se tim smjerom i voditi e, što se tiče grada vinkovaca znači to je prvenstveno rekonstrukcija javne rasvjete i dalje gdje god možemo da se uštedi što više energije e, zatim kroz promet naš e, kroz same naše, naše automobile e, koji su u vlasništvu tvrtki grada, autobuse u vlasništu poleta, uvijek ćemo inicirati da to bude što energetski učinkovitija vozila, ali i prilagodbog samog prometa gdje smo radili kružne tokove i ostalo. Sve, sve su to mali koraci, ali koji onda u sumi daju veliku, veliku o, mogućnost smanjenja utroška energije. Evo, na kraju emisije znači može vaša poruka i poziv gledateljima, građanima Vinkovaca koji se eventualno mogu uključiti u ovaj natječaj. Pa evo, sve vas pozivam da se javite, da iskoristimo sredstva kako bismo mogli u budućnosti opet aplicirati i ostvariti nova. Do, do nove godine ova sredstva bi bila trebala biti dostatna, ali naravno tko i u ovome pozivu ne ostvari sredstva, mi ćemo gledati da i u sljedećoj godini imamo slične ili jednake iznose, tako da svakako se javite i učinite bolje i sebi i okolišu. Nadamo se, ako ne ove godine, sljedeće godine, valjda će biti bolja financijska situacija, dakle. pa će se građani moći i više odlučiti. Gospodine Bosančić, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, nadamo se zajedničkim snagama do navedenih ciljeva. Evo, hvala i vama i vidimo se. Poštovani gledatelji hvala vama za pozornost. U zemislju iz Vinkovaca uživo bolje točno za tjedan dana, dakle ponedjeljak, 16 sati i deset minuta, a i dalje ostanite uz program Vinkovačke televizije u 17 sati počinje još jedna politika istina. doviđenja